Iako su im se glazbeni putevi godinama ispreplitali, umjetnici Neda Ukradeni Kemal Monteno tek su se nedavno odlučili za zajednički duet. Baladu Pao snijeg po dunjama otpjevali su nakon punih 40 godina glazbene suradnje. Drago mi je da smo ostvarili eto tu našu suradnju poslije toliko dugo vremena. Iako smo mi ranije bili, on je bio ovaj kompozitor, ja sam bila pjevač jedne njegove divne balade. I na kraju sad kad smo se sreli nakon milijun godina, onda smo rekli, pa što mi ne bi imali za sebe nekog uspomena da smo se nekad i mi družili, da smo bili raja, da smo ostali raja. Pa eto, naša djeca i naše unuci kažu, ovo je moja baka, ovo je moj deda. Iako ih je zbog brojnih glazbenih obveza teško uloviti zajedno, i Kemo i Neda jedno o drugom imaju gotovo isto mišljenje. Ona je profesionalac, ono što se kaže, od glave do pete. Ona razmišlja o svemu. Ja nikad u životu nisam brže snimio pjesmu i snimio spot. A evo ja upućujem iste komplimente mom dragom sarajevskom kolegi. Neda se, kaže Kemal, pokazala kao odlična organizatorica. Tekst i glazbu prepustila je dugogodišnjem suradniku Dušanu Bačiću, a za sve drugo pobrinula se sama. Ja sam samo stigao u Beograd, aranžman je bio gotov, ona je pripremila i novinare i za snimanje spota i snimatelje i sve. Tako da sam snimio i ne sjećam se nikako. Zato je Neda znala što točno želi vidjeti u spotu. Jako mi je drago to, pogotovo što je jedan lijepi miran spot bez ti nekakvih seksi efekata i tako. Nešto što je primjereno pjesmi, meni i Kemi, tako da mi se jako sviđa. Snimili smo je prije nekoliko dana, sviđa mi se, jučer sam, baš prekjučer sam vidio i spot, onako fino, urađeno, onako simpatično. I Kemal Monteno ovih dana radi na novim pjesmama, koje će, nada se, već početkom sljedeće godine pjevati na koncertnoj turneji. U Lisinskom volio pjevati za Valentinovo, za Dan zaljubljeni, jer moje pjesme takve, moja publika takva i volim, to volim. A nakon valentinovskog koncerta Kemal i Neda još će jednom zajedno ući u studio. Nakon uspješnog dueta Pao snijeg po dunjama, otpjevat će još jedan koji je potpisao sam Kemal Monteno.